Janjce u ovčijem runu pronašao je radnik na farmi Vođevića, Zoran Kizić, i odmah pozvao svog gazdu da mu saopšti radosnu vijest. Jedna od najboljih ovaca u jatu na svijet je donijela četvoro mladunčadi. Jutro sam došao na farm, kako dolazim uvijek, svako jutro. Pošao sam volovima, u tome momentu sam vidio da je ovca sajela, ja tamo ona vajela četvora jančića, to me iznenadilo. Odmah sam nazvao njega, javio i njim je drago. E, imamo još koji ovca ojenče sa nam. Tamo sjeće da bine još tako četvorki, no, ali ta ovca je najljepša nam što je od ovaca u jatu. Ovaj nesvakidašnji slučaj uveselio je mladog Zdravka Vođevića koji svoj zimski raspust provodi u rodnom selu svojih roditelja. Ova vrijedna porodica, iako živi i radi u Austriji, sav zarađen novac ulaže u Bjelajce, gdje osim ovaca imaju i najjače bikove vodače. Ja živim u Austriji, idem u školu tamo, ali najljepši kad se vratim u svoje rodno selo. Jutro sam ovaj radnik javio da nam se jela ovca sa četvrom mladi janjad i nas je vrlo obradovalo tu. Inače, puno ulažem u naše rodno selo. Blago Vođevića u stalne radnike najviše obilazi lokalni veterinar Dejan Karać, kome je ovo prvi slučaj ovce sa četvoro janjadi. To je dobro, s obzirom da se on tek sad kreću baviti sa ovčarstvom. Eto, to im je lijep početak. Radio sam 3 godine na manjaču, oni imaju negdje oko 20.000 ovaca i nisam sreo ni jedan slučaj da ima jedna ovca četvoro jagnjad. Jutros kad sam tu baš došao da radim kod njih, radnik njihov mi je rekao da četvoro, eto sad smo ih obišli, vidjeli smo ih zajedno, uredni su janjci, zdravi. Da se trudi rad isplati pokazuje i ova priča o Vođevićima koji proširuju svoje stado. Želja im je da se jednog dana i vrate u selo svojih predaka i u miru provedu svoje penzionetske dane. Osim bikova koji su im najveća ljubav, polako su zavoljeli i ovce. Stari mještani sela Bjelajca kažu da ovakav slučaj ne pamte u selu. Prema narodnom vjerovanju ovo bi mogao biti dobar znak. Danas u budućnosti čekaju, nadamo se, bolja i uspješnija vremena. Za BN televiziju iz Mrkonjić grada, Stanislav Jakica.